Riječ po riječ. Slike vremena. Zvuk. Osjećanje vremena. Riznice stihova, intervjui, kritike, osvrti. Osjećanje vremena. 17 sati i 30 minuta četvrtkom znate da je to vrijeme za našu emisiju iz kulture Osjećanje vremena. Ponekad obrađujemo razne teme, ponekad najavljujemo neke događaje. Današnju smo emisiju odlučili posvetiti predstavljanju jedne ustanove. Biće to više puta, vjerujem, prilika ovim našim emisijama, a danas predstavljamo Državni arhiv u Pazinu, pa su gosti naši i djelatnici Državnog arhiva. Dobar dan, dobro nam došli. Ja ću ovako poimence vas predstaviti. Jasna Mrkonjić, viša arhivistica i voditeljica Odsjeka za sređivanje i obradu arhivskog gradiva. Dobar dan. Sebastijan Legović, viši arhivski tehničar specijalist, voditelj odjela za dokumentacijsko-informacijske poslove s knjižnicom. I vama dobrodošlicu želimo. I Sanja Šetić, viša restauratorica, tehničarka odjela za zaštitu arhivskog gradiva, restauraciju i konzervaciju. Dobar dan i vama. Ja moram pažljivo to čitati budući da ima jako puno pojmova koje u svojoj djelatnosti obuhvaćate. Evo, Jasna, krenut ćemo od vas. Predstavimo malo Državni arhiv u Pazinu, odnosno vratimo se malo u njegovu povijest. To je ustanova koja ima dugu tradiciju. Kada je osnovan, od kada djeluje, možete nam reći nekoliko tih podataka? Državni arhiv u Pazinu osnovan je 1958. godine kao Istarski arhiv rješenjem Narodnog odbora Kotara Pula od 20. listopada 1958. godine, što je zapravo bilo osnivanje prve samostalne arhivske ustanove na području Istre. Od svog osnutka arhiv je nekoliko puta mijenjao naziv, pa je tako od 1960. do 1993. godine djelovao pod nazivom Historijski arhiv Pazin. Od 1993. do 1997. mijenja naziv u Povijesni arhiv u Pazinu, a od 1997. godine do danas djeluje kao Državni arhiv u Pazinu. Međutim, bez obzira na promjene funkcija, odnosno svrha arhiva, koja se temelji na njegovoj djelatnosti, kao niti njegovo sjedište nisu se mijenjali i sjedište arhiva uvijek je bilo u Pazinu. Međutim, arhiviranje gradiva ima svoju tradiciju i bilo je i prije toga. Što je i kako se to obavljalo prije arhiva? Točno. Tradicija čuvanja arhivskog gradiva daleko je starija od samog osnutka arhiva i ona potječe još iz statuta istarskih srednjevjekovnih općina, a čiji izvornici datiraju iz 14. stoljeća i tu su navedene dosta stroge i jasne odredbe o čuvanju dokumenata, što zapravo ukazuje na izraženu svijest o važnosti pisanih izvora u tadašnje vrijeme i naravno brigu za pisane dokumente, odnosno zapise već od samih tvoraca tih zapisa. I tako možemo reći da je tradicija skrbi za arhivsko gradivo zapravo povijesna činjenica koja je sadržajno obuhvaćena i kroz samo gradivo. Na primjer, u statutu Grožnjana koji se čuva u našoj zbirci statuta 1558. godine je napisano otprilike sljedeće: propisujemo da se svi spisi koji se u bilo kom dijelu odnose na naš komun odlože i zaključaju u škrinju, odnosno ormar koji neka ima barem 3 ključa. Jedan ključ trebaju imati upravitelj naše komuna, drugi župan, treći sakristani i župne crkve. Neka tamo bude stalno i neprekidno i neka s tog mjesta ne bude maknuta bez opravdanog razloga i tako dalje. Zapravo možemo reći da je povijest čuvanja arhivskog gradiva trajala stoljećima prije osnivanja DAP-a. Samo ukratko ćemo napomenuti još sljedeće, da se 60. godina 19. stoljeća pokreće inicijativa Zemaljskog sabora Markgrofovije Istre u Poreču za osnivanje knjižnice, muzeja i arhiva. 1871. godine započinje prikupljanje arhivskog gradiva sa ciljem osnivanja Pokrajinskog arhiva Istre. 1884. godine osniva se Istarsko društvo za arheologiju i domovinsku povijest. 1926. godine osnivaju se Državni arhiv u Trstu te Kraljevski državni arhiv u Rijeci. A ovo napominjemo iz razloga jer se u tim arhivima
čuvalo gradivo koje je nastajalo na području Istre. Međutim, tek nakon Drugog svjetskog rata 1946. godine počinje nova faza. Stvaranje preduvjeta za osnivanje budućeg Istarskog arhiva, dakle jedne ustanove čiji bi zadatak bila skrb za arhivsko gradivo, međutim ne kao nekakva prateća i usputna djelatnost, već kao primarna osnovna zadaća i u tom smislu krenulo se sa popisivanjem gradiva na terenu da se utvrdi činjenično stanje nakon Drugog svjetskog rata. Danas kad imamo internet, to sve onako zvuči nekako pomalo strano, kao to je puno jednostavnije, ali kada bismo se samo zamislili i vratili malo u povijest što bi sve bilo izgubljeno da nije bilo ljudi koji su čuvali građu. Što je zapravo arhiv kao ustanova? Što sve obrađuje i čuva? Pa evo ovako možemo reći da arhiv je ustanova u kojoj se u pravilu trajno čuva, stručno obrađuje i daje na korištenje arhivsko gradivo koje je pohranjeno u njemu i to je zapravo definicija same djelatnosti arhiva, to je zapravo bit arhiva. A što se čuva, koje je to gradivo? Sad ovako, arhivsko gradivo su zapisi, dokumenti koji su nastajali djelovanjem njihovih stvaratelja, znači pravnih ili fizičkih osoba tijekom njihovog rada. Kroz znači njihovu djelatnost i kao takvi imaju trajan značaj za kulturu, za povijest, za znanost, za različita područja djelovanja, bez obzira na vrijeme i mjesto njihovog nastanka, te na oblik i nosač na kojem su sačuvani. Znači ovo zapravo obuhvaća sav izvoran i reproduciran dokumentarni materijal koji može biti pisan, tiskan, crtan, na neki drugi način zabilježen i zapravo radi se o različitim spisima, ispravama, uredskim knjigama, poslovnim knjigama, raznim kartotekama, crtežima, plakatima, tiskovinama itd. Valja napomenuti da je arhivsko gradivo od posebnog interesa za Republiku Hrvatsku i njezinu osobitu zaštitu. Konkretno što se tiče našeg arhiva na 3 lokacijama u našim spremištima, Državni arhiv skrbi za gotovo 1000 arhivskih fondova, znači oko 4500 dužnih metara arhivskog gradiva. Valja napomenuti da se najstarije gradivo za koje arhiv skrbi čuva u okviru zbirke isprava koja obuhvaća razdoblje od otprilike 1200. do 1842. godine, a radi se o jednom nečitkom fragmentu isprave nastale oko 1200. godine u Puli. Međutim, uz zbirku isprava arhiv ima i bogatu zbirku matičnih knjiga, unutar koje se čuva najstarija matična knjiga rođenih s područja Župe Labin, gdje su se podaci počeli upisivati od 1536. godine, mnogo ranije nego što je ta praksa uopće morala započeti. Potom imamo zbirku statuta istarskih gradova i tako dalje. Zapravo gradivo koje se čuva u našem arhivu pruža pregled istarske povijesti od 13. stoljeća do 80. godina prošloga stoljeća, a je li gradivo nastalo nakon toga razdoblja ne nalazi se kod nas u arhivu, već se čuva u pismohranama stvaratelja i imatelja arhivskog gradiva. Tako da zapravo arhiv čuva pisana svjedočanstva počevši od razdoblja, arhiv malo potpunije, da tako kažem, čuva pisana svjedočanstva od razdoblja kada je Istra bila podijeljena između utjecaja Mletačke republike s jedne strane te austrijske uprave na području Pazinske knežije. Nakon pada Venecije na ovim prostorima smjenjivale su se različite povijesne okolnosti, različite uprave. Prva austrijska uprava, francuska uprava, druga austrijska, talijanska uprava, razdoblje nakon Drugog svjetskog rata i tako dalje. I naravno arhivsko gradivo koje je kod nas pohranjeno svjedok je svih tih promjena koje su se događale na ovom području, što je zabilježeno u arhivskim fondovima i zbirkama. Tako da tu ujedno možemo naći i mozaik različitih jezika koji su se koristili na ovom području, latinski, hrvatski, talijanski, naravno njemački, francuski, slovenski jezik, i sačuvano gradivo najvećim dijelom pisano je latiničnim pismom, međutim za hrvatsku povijest veoma su bitni i glagoljski zapisi koji se čuvaju u Državnom arhivu u Pazinu i možemo reći da je naše gradivo od izuzetne važnosti za proučavanje istarske povijesti i okolnosti koje su se događale na ovom prostoru. Idemo malo zasvirati, onda se vraćamo u studio. Pišem pismo, tinta mi se proli, daleko je onaj ko me voli.
tinta mi se proli, daleko je onaj ko me voli. Pišem pismo, tinta mi se proli, daleko je onaj ko me voli. Voli, voli, daleko je ko me voli. Voli, voli, daleko je ko me voli. Pišem pismo, tinta mi se proli, daleko je onaj ko me voli. Tinta mi se proli, daleko je onaj ko me voli. Voli, voli, daleko je ko me voli. Voli, voli, daleko je ko me voli. O moj dragi karamello moja, pitaj nane, hoću li biti tvoja. Karamello moja, pitaj nane, hoću li biti tvoja. Voli, voli, daleko je ko me voli. Voli, voli, daleko je ko me voli. Daleko je ko me voli. Ja sam mala mare, što volila je morare. Pišem pismo, tinta mi se proli, daleko je onaj ko me voli. Tinta mi se proli, daleko je onaj ko me voli. Voli, voli, daleko je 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 ko me voli. Nastavljamo emisiju Osjećanje vremena. Govorimo danas, predstavljamo vam djelatnost arhiva u Pazinu, Državnog arhiva. S nama su djelatnici kao gosti ovdje u studiju Jasna Mrkonjić, Sebastijan Legović, Sanja Šetić. Jasna Mrkonjić nam je u prvom dijelu predstavila malo povijest, malo ono što se u arhivu čuva i sad smo malo razgovarali, zapravo je to 4,5 kilometra listova, ali složenih okomito. Kada bismo svu tu građu spojili zajedno, a kažete da imate i u pismohranama još ohoho toga. Međutim, kako, na koji način se odvija rad unutar, kako ste organizirani? Evo to ukratko još, gospođo Mrkonjić, da pojasnimo. Djelatnost arhiva odvija se preko njegovih odjela, svi su jednako bitni, svi su jednako važni, međutim bez obzira na sve to, zapravo srž samog posla odnosi se prvenstveno na obradu, odnosno sređivanje arhivskog gradiva, u što je uključen čitav niz stručnih postupaka sa ciljem da se isto približi korisnicima i učini dostupnim, da se otkrije sadržaj tog gradiva, što zapravo u praksi doslovce znači da se od hrpe nesređenih papira, različite dokumentacije stvori nekakav red, sadržaj koji daje informaciju. Kako je fundusom DAP-a obuhvaćeno preko 900 fondova, izrađuje se za svo to gradivo, izrađuju se određena obavijesna pomagala, međutim osim što sređujemo svoje gradivo, gradivo iz svog fundusa, u arhivu se sukladno mogućnostima te ljudskim i prostornim kapacitetima sređuje i vanjsko gradivo sa terena, onih stvaratelja koji nisu u mogućnosti to samostalno odraditi, odnosno ispuniti svoje zakonske obveze. Međutim, obzirom na njihove potrebe
s jedne strane i naše realne mogućnosti nismo u stanju uvijek odgovoriti na svaki zahtjev, prema tome sredi se onoliko koliko se može srediti. I uspije. Nije to jedina djelatnost vaša, vi se bavite i izdavaštvom. Sebastijan Legović, najavili smo na početku, je viši arhivski tehničar, specijalist i voditelj odjela za dokumentacijsko-informacijske poslove s knjižnicom. Pa evo, objasnite nam malo na koji način i što izdajete. Pa evo ovako, znači naše glavno izdanje je Vjesnik Istarskog arhiva, odnosno časopis koji samostalno objavljujemo od 1991. godine, a zadnjih 10 godina izlazi jednom godišnje. S obzirom na redovitost izlaženja, međunarodnu tajnu recenziju i međunarodno uredništvo koje čine ugledni stručnjaci i znanstvenici iz nekoliko europskih zemalja, kao i priloge koji su znanstvenog i stručnog karaktera, raznih humanističkih i društvenih disciplina, očekujemo do kraja ove godine da će naš časopis od strane Ministarstva znanosti biti kategoriziran kao A2, čime ćemo dobiti još veći priliv kvalitetnih znanstvenih radova. Isto tako treba spomenuti i najdugovječniji projekt arhiva, odnosno posebna izdanja Glagolski rukopisi koji je započet 1992. godine. Nova, odnosno zadnja knjiga iz ovog nakladničkog niza nastala je izvan granica Istarske županije. Konkretnije, ona je iz najzapadnijih krajeva uporabe glagolskog pisma iz sela Tršćanskog zaleđa. Znači, to je riječ o Kvadirni ili Ligištru Bartovštine Svetog Antona Opata iz 16. i 17. stoljeća. Ova je knjiga kulturološki i lingvistički vrlo bitna, jer su njezini zapisima može kronološki gotovo opipati smjena hrvatskoga u korist slovenskoga jezičnog ususa na glagolskom pismu, uz gotovo istodobno održavanje latinične pismenosti na talijanskom i latinskom jeziku. Ono što sigurno naše slušatelje zanima, a i svi smo mi građani, vi pružate usluge građanima. Zapravo građani mogu doći kod vas i mogu nešto dobiti, ponijeti, nešto snimiti, skenirati, što? Da, tako i na je. koji način? Znači ovako, na zahtjev stranaka izdajemo preslike arhivskog gradiva. Zahtjevi su najčešće preslike dokumentacije za dvojno državljanstvo, preslike građevinskih, uporabnih ili lokacijskih dozvola, oporuke ili rješenja o nasljeđivanju, dokumentacije za radni staž, preslike iz školskih imenika i sl. U našoj čitaonici korisnici mogu koristiti arhivsko gradivo i knjižničnu građu. Arhivsko se gradivo daje na korištenje u službene svrhe, za znanstveno istraživanje, u publicističke svrhe, za potrebe nastave, za izložbe i objavljivanje, radi ostvarivanja ili zaštite osobnih prava i ostalo. Isto tako upriličimo izložbe u svrhu predstavljanja javnosti izvornih arhivskih zapisa. Na svakoj se izložbi nastoji prezentirati djelić bogatstva pisane baštine o kojem skrbimo, a to su statuti, urbari, zemljovidi, isprave, ali i knjige. Pa tako je posebna izložba arhiva koju smo organizirali pod nazivom Hrvatska i Francuska Istra u vrijeme Napoleona 1805. do 1813. godine. Izložba je autorice Biserke Budicin, koju ćemo u svibnju po drugi puta prezentirati javnosti na festivalu povijesti Cliofest u Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu. Arhiv isto tako održava ciklus javnih predavanja od 2007. godine, a predavanja se načelno organiziraju jedanput mjesečno. Znači, cilj je ovih predavanja skrenuti pozornost javnosti na arhivske ustanove te približiti građanstvu vrijednost i značaj arhivskih izvora kao temeljne i polazišne točke za istraživanje mnogim humanističkim i društvenim znanostima, ali i za obiteljska istraživanja u privatne svrhe. U arhivu se isto tako održavaju i predavanja s ciljem upoznavanja i popularizacije arhiva i arhivske djelatnosti među školskom i studentskom populacijom te drugim zainteresiranim grupama. Predavanje uključuje i poslije restauratorskoj radionici, što u svakom slučaju potpunjuje doživljaj ambijenta jedne ovakve ustanove. Zapravo je povod za ovaj naš razgovor bila jedna informacija koja je nedavno u javnosti izašla i u tisku, a to je da Državnom arhivu u Pazinu nedostaje prostora, odnosno adekvatnog prostora za spremanje arhivskog gradiva i da imate dosta toga razasutog diljem Istarske županije po pismohranama. O čemu se radi, kako se to dogodilo? Objasnite nam malo. Pomalo u šali. Arhivisti znaju kazati da Državni arhiv u Pazinu ima jednu naročitu specifičnost, naime da smo najstariji arhiv u Europi.
Što bi to značilo? Velik dio gradiva, odnosno arhivskog gradiva što ga pohranjujemo, čuva se u Pazinskom kaštelu koji datira u 10. stoljeće. Taj prostor je sve, samo ne idealan kada su u pitanju mikroklimatski uvjeti za pohranu arhivskog gradiva. Naime, nužno je preseljenje gradiva u adekvatne uvjete, na čemu zadnjih godina intenzivno i sustavno radimo. Treba napomenuti da Državni arhiv u Pazinu nije ustanova koja skrbi samo za stare dokumente, znači samo grada Pazina, kako se u širokoj javnosti zna krivo percipirati, već je zadužen po slovu zakona za prostor cijele Istarske županije. Prema najnovijoj procjeni, na prostoru Istarske županije u pismohranama se nalazi oko 5640 dužnih metara arhivskog gradiva, što bi ga naša ustanova trebala preuzeti. Prostorni kapaciteti arhiva već nekoliko desetljeća ne dopuštaju preuzimanje gradiva s terena. U Istri postoji više od 400 kategoriziranih stvaratelja arhivskog gradiva, a arhivisti obilaze te pismohrane i savjetuju primjerenim načinima čuvanja gradiva. Mi smo naime 2008. godine primili na korištenje nekretninu, u naravi bivše vojno skladište u Bertošima kod Pazina i pripadajuće zemljište za potrebe arhivskog spremišta. Arhiv ima pravo koristiti navedene nekretnine za poslovnu namjenu, te je u svim investicijskim i tekućim radovima dužan obavještavati Ministarstvu državne imovine. Do sada je to redovito učinjeno, te isto tako možemo reći kako smo od istih dobili odobrenje za svaki naš korak. U zgradu se osim arhivskog gradiva koje se čuva u Pazinskom kaštelu, planira preuzeti i gradivo s terena. Sad, u kakvom je stanju taj objekt u Bertošima za koje kažete da bi bio dobar, da biste tamo preselili jedan dio, koliko je površine i koji se radovi planiraju tamo napraviti? Sama zgrada je u stabilnom stanju. Površina znači je neki 786 kvadratnih metara koje će se rekonstruirati za potrebe arhivskog spremišta. Predmetna građevina planira se izvesti u 3 diletacije. Znači prva faza gradnje uključuje rekonstrukciju postojeće građevine za potrebe arhivskog spremišta i laboratorija za restauraciju i konzervaciju arhivskog gradiva. A dok bi druga faza gradnje bila predviđena u potpunosti za arhivsko spremište. I koliko bi to trebalo stajati i odakle novci? Pa ovako, procjena rekonstrukcije i nadogradnje vojnog skladišta za potrebe arhivskog spremišta za sve 3 diletacije površine 1782 kvadratna metra iznosi nešto više od 14 milijuna kuna. Što se tiče samih financijskih izvora, imajući u vidu prostor nadležnosti i skorašnje dobivanje građevinske dozvole, uvjereni smo da će gradovi i općine te sama županija podržati za Istru, njezinu kulturu i društvo izrazito važan i osjetljiv projekt. S Ministarstvom kulture i gradom Pazinom imali smo niz sastanaka po tom pitanju, a komunikaciju uopće stvorenu klimu ocjenjujemo pozitivnom jer odražava razumijevanje za ovaj problem. Isto tako tražili smo i mišljenje i rješenje o iznalaženju sredstava putem EU fondova, nažalost za sada nema takvih natječaja. Kada onda možemo očekivati preseljenje i da to naše gradivo bude zbrinuto na pravi način? S obzirom da prema postojećem zakonu o gradnji radove treba pokrenuti u roku 3 godine od primitka građevinske dozvole, odnosno završiti građevinu u roku od 7 godina od početka gradnje, očekujemo da bi se dio arhivskog gradiva mogao naći u novim spremištima u Bertošima najkasnije 2027. godine. Ajde, neka bude i tada. Idemo još jednu pauzu napraviti. Io parto per l'America, America lontana, mia bella istriana, non ti vedrò mai più, mia bella istriana, non ti vedrò mai più, ma prima di partire farò un giro in piazza, se c'è qualche ragazza che piangerà per me.
se c'è qualche ragazza che piangerà per me. Quando sarò in America avrò un'americana, mia bella istria, ti lascio in abbandono, mia bella istria. Kažemo je Franko Krajcar jer smo pročitali s našeg monitora i žao nam je kratiti ovu lijepu baladu koja isto tako onako malo nostalgično zvuči kao ove teme o kojima pričamo. Radi se o djelatnosti Državnog arhiva u Pazinu. Kažem nostalgično zato što pričamo o starim vremenima i onome što su ljudi u ovim našim krajevima proživjeli, a što se vrijedno i marljivo čuva u vašim spremištima. Pričali smo dakle u prvom dijelu razgovora i o povijesti arhiva, o tome koliko gradiva i što se čuva, u drugom dijelu malo o problemima, a sada bismo sa Sanjom Šetić, koja je u arhivu viša restauratorica tehničarka, pričali malo i o tome na koji način se čuva. Možda prije da se nadovežemo na taj drugi dio našeg razgovora, kako je stanje u spremištima arhiva? Pa evo ovako, kao što je već rečeno, Državni arhiv u Pazinu ima spremišta na 3 lokacije. Jedna je u ulici Vladimira Nazora 3, to je naša upravna zgrada, i 2 su na trgu Istarskog razvoda. Jedno je spremište smješteno u Kaštelu i jedno u bivšoj zgradi zatvora, ako bolje znate. Spremište u ulici Vladimira Nazora je spremište u kojem je ukupno pohranjeno 1800 metara arhivskog gradiva i u to spremište su uložena znatna sredstva, tako da je to klimatizirani prostor u kome se dnevno kontroliraju uvjeti vlage i temperature i u kojem uspijevamo održavati dobre uvjete mikroklime. Međutim, na lokaciji u Kaštelu i u tako, kako mi kažemo, u donjoj zgradi nemamo klimatizacijski sustav. Uredno se bilježe uvjeti u kojima se nalazi, u smislu mikroklime u kojima se nalazi gradivo, znači dnevno se mjeri temperatura i vlaga. Međutim, teško održavamo dozvoljene uslove koji za temperaturu iznose 16 do 20 stupnjeva Celzijusovih, za relativnu vlagu između 45 i 55%. Za to imamo rješenja što se u smislu odlaživača, imamo odlaživače, međutim za reguliranje temperature tu nismo baš pokriveni. Dakle, radi se o jednoj vrlo osjetljivoj djelatnosti, jednom finom poslu kada je riječ o brigi o građi, a isto tako jednom vrijednom dijelu posla za općenito našu civilizaciju, kulturu i povijest. Mi smo na samom kraju emisije, ja vam se zahvaljujem što ste bili danas naši gosti. Nekako smo probili let, pa ćemo, nadam se, u buduće imati još tema vezanih uz djelatnost Državnog arhiva. Cijenjeni slušatelji i slušateljice, toliko u današnjoj emisiji Osjećanje vremena. Tonski ju je realizirala Melita Gržić-Pincin, a uredila i vodila